Granski kolektivni ugovor je nastavak općeg granskog ugovora koji je definirao specifičnosti za područje prijevoza putnika, tereta i drugih pratećih djelatnosti. Ono što nije bilo definisano u općem kolektivnom ugovoru i sad smo u ovom granskom kolektivnom ugovoru te specifičnosti znači definisali, vodeći računa o zakonu o radu kao osnovnom aktu. Usuglašavanje je trajalo mjesec i pol. Unatoč nesuglasicama poručili su kako su pronašli zajednički jezik. Ugovor je potpisan na godinu dana. Mi kao sindikat smo se zalagali da je što je moguće više zaštitimo prava radnika prema zakonu o radu i realno mogućem stanju. Mi dolazimo iz jednog nisko profitabilnog sektora i uvijek smo vodili računa da moramo zaštiti radna mjesta i firme, jer ako firma ne radi, mi možemo potpisati šta hoćete, ne možemo to realizirati. I mislim da smo sa poslodavcima našli jedan zajednički jezik. Iz Federalnog ministarstva prometa i komunikacija poručili su kako se ovim daje doprinos federalnoj vladi u realizaciji agende i usklađivanju radnopravnog zakonodavstva u cilju provođenja reformi. Ovo mora biti na neki način osnov da svi ostali budu u nekom pratećem obliku praćeni vezano za prava radnika. A definirali smo osnovnu plaću, plaćena, neplaćena osnova, godišnje odmore i mislim se ono što je radniku bitno. Vodeći računa da sa tim pravima ne ugrozimo opstojnost firmi i radnih mjesta. Potpisivanju su nazočili federalni premijer Fadil Novalić, potpredsjednica Vlade Federacije i federalna ministrica financija Jelka Miličević, te federalni ministar prometa i komunikacija Denis Lasić.